Draga braćo i sestre, dragi vjernici, Isus je izrekao Očenaš, a Gospa je izrekla Veliča. I nema ljepše molitve. Čim počneš ovo moliti, postaješ radostan. Veliča duša moja gospodina. Nekad kad ispovijedam, da za pokoru reknem, izmolite Veliča. 95% muški kaže, šta je to? Slabo oni s time čini, slabo im to ide, nisu naišli na Veliča. A kod žena je, po mojoj nekoj statistici, 50%. I one iz prve neke kažu, može veličasni, a druge kažu, što je to, gdje to mogu pronaći. To je Marijina molitva, to je Marijina radost. Marija je radosna. Ja večeras malo sam ispovijedao, šetam oko crkve, gledam ljudska lica i govorim časno, jesmo mrki, jesmo tužni. A za dva dana je Božić, kad se mi trebamo radovati. Mi bi kršćani trebali zračiti radošću. Mi bi trebali jednim drugima, samo što se nasmijemo, biti evanđelje. Nekad mi ne trebaš ništa reći, samo mi se nasmiji. Ma ne trebaš mi ni jednu riječ uputiti, dadni mi osmijeh. Više mi vrijedi u jednom danu jedan osmijeh nego išta. Danas nema ljudi koji se smiju, koji su radosni. I zato Gospa iz prve pjeva, kad je vidjela Elizabetu, nema tu nekog razgovora u početku. Nego veliča duša moja gospodina, raduje se Marija, ja se radujem što sam tu, što ti donosim Isusa. Zato je radost najveće oružje koje mi kršćani trebamo imati. I zato vi koji tamo čekate za ispovijed, budite radosni. Nasmijite se. Nemojte biti mrki. Reci drugačije, gledaj, još malo ući iz predavonicu i sve ću svoje grijehe ostaviti. Kako sam sretan. Kako sam sretan što sam večeras došao u Međugorje i konačno se mogu ispovjediti. Nisam mogao godinu dana, bile su mjere, bila je distanca, nije bilo sve po redu, uzmamo to i za pravdanje. Ali večeras ću biti sretan, jer ja neću dopustiti da meni moj Božić prođe. U ovoj godini je bilo svega. U ovoj godini ja sam rekao, ne postoji obitelj koja nekoga nije izgubila. Ne postoji. U bližoj, široj, neko ti je umro. I mi nemamo pravo sada biti tužni. Nama treba ovaj Božić. Mi moramo biti radosni. Kao Marija, bez pitanja. Ja sam radostan. Samo što je ona tu, što je Isus tu. Isuse, ja sam radostan što ti dolaziš. Dolaziš u moje ruke. Pričao sam neki dan primjer u Čitluku i ponovit ću ga. Kažu, biskup jedan putovao s kapetanom i još nekima na brodu preko mora. I došla velika oluja, brod se trese i pita biskup kapetana, kapetane, kako stojimo? Kaže kapetan, biskupe, sad smo u Božjim rukama, toliko je nevrijeme, u Božjim smo rukama. A kaže biskup, pa zar je dotle došlo? Zar je dotle došlo? Evo to mi kršćani, mi cijeli život govorimo i želimo kazati, joj da mi je biti u Božjim rukama. Pa maštamo o tome, hoćemo u raj, joj da mi je doći u Božje ruke. Evo sad, kad je ovakva opasnost u svijetu, kad baš Isusa trebaš, pa sad mu reci, Isuse, ja želim u tvoje ruke. Cijeli ti život bježim. Sport, televizija, putovanja. Sad je to sve nestalo. Nema više ni sporta, nema televizije, nema putovanja. Konačno ti više ne mogu pobjeći. Ne mogu prijeći iz županije u županiju. Ne mogu otići čak ni obitelj kroz obitelj. Ne mogu otići ni u kafić, ne mogu niđe. Kod kuće sam. Evo Isuse, sad kad ne mogu nigdje, hvala ti jer sad mogu doći u tvoje ruke. I ne bojte se života, ne bojte se radosti. Svi mi kažemo, ovaj svijet je nikakav. Mrak, depresija, antidepresivi, svi smo tužni, a Bog dolazi. Bog dolazi u naše ruke. Sad obrnuta logika. Mi smo htjeli u Božje ruke, a Bog ovoga Božića dolazi u naše ruke. Isuse, pa imaš li ti jedno ljepše mjesto od zemlje trenutno?
Šta te Isuse vuče na zemlju, baš sada, ove godine, kad je pošast, kad COVID vlada, kad smo mi nikakvi, nesretni, depresivni, kad smo mrzovojni. Isuse, što ti dolaziš baš na ovu zemlju, u moju obitelj? Što ti baš dolaziš u moje ruke? A Isus ti kaže, jer te volim. Bog nije odustao. Bog se nikome nije objavio i rekao, ove godine ne dolazim na zemlju. Ove godine neću doći jer distanca. Ne, ja dolazim, ja sam Emanuel, Bog s vama. Ja sam ti Bog blizu. Ništa me ne može spriječiti da dođem. Jer me Marija prihvaća. A onda preko Marije dolazim svima vama. I kad me cijeli svijet ne bi prihvatio, ja bi došao opet na zemlju jer me je Marija prihvatila. Došao bi radi te žene, radi Marije. E sad odgovor, ko Mariju ljubi, Isusa prihvaća. Kršćanstvo je jednostavno, kršćanstvo je ljubav. Ljubav kao što osjećaš u obitelji. Mariji reci slobodno, mama, mama moja Mario, mama, trebam te mama. Isusu rekneš, prijatelju moj, šta ćemo ovaj Božić? Ti si moj prijatelj, jesi božanstvo, jesi Bog, ali jesi čovjek, Bogo čovjek, ali ti si dijete u mom naručju za dva dana. Ja nedavno na Podbrdu i kažem, jedna žena, malo u priči, neće na zemlji što ja ovo ispričam, kaže, lijepo ti no pričaš, a živiš li to što pričaš? I bacila mi bubicu u uho i ja ostao zatečen. Prvo sam pomislio kako je općenito teško nešto pričati, a ne voliti. Sad zamisli, ne voliš prodavati pročice, a moraš ih prodavati. Kako bi prodao? Ne voliš biti na kasi da otkucavaš, a moraš. Trebaš auto prodati, auto kući nekoj radiš, a ne voliš auta. Pa to je pakao. Pakao je kad nečemu trebaš drugima ili prodati ili na vijest, a to ne voliš ili to ne živiš. A još važnija poruka. Da mi je sad pameti bilo ili da mi je pameti doteklo, rekao bi iz prve, ne živim. Jer čemu neki pritisak? Šta to ja trebam živjeti? Šta to ti trebaš živjeti? Kršćanstvo nije moral. Mene Isus nije poslao na zemlju da ja budem savršeni robot. Ja ne trebam ništa na ovoj zemlji učiniti. Samo prihvati Božju ljubav. Šta Marija čini? Sad mi možemo postaviti Gospi pitanje, ona danas kad pjeva veliča, Mario, što si ti učinila u svom životu? Ništa. Pustila se da me Bog ljubi. Zdravo milosti, puna Gospodin s tobom. Našla si milost kod Boga, Mario. To je sve Božja zasluga i Gospa to zna. Kaže Gospa, silne izbaci iz prijestolja, a uzvi si neznatne. To je moja misija bila. Ja sam neznatna. Ja ne mogu ništa. Kaže Sveti Judevit, kad se anđel ukazao, Gospa nikakvu želju nije imala, osim jedne, da bude skrivena. Alma mater, latinski. Želim biti skrivena. Ok, nek dođe Isus u moje tijelo, ja mu dajem prostora, prihvaćam Boga. Ali Isuse, Bože, učini me do kraja moga života skrivenom. Na kraju krajeva, ona je i u evanđeljima skrivena. O Mariji tako malo znamo u evanđeljima. Jedino Luka koji je s njom razgovarao, koji je pisac Isusovog djetinjstva, on malo nešto dalje. Kako se Isus izgubio, kako se rodio, bijeg u Egipat, samo malo, neke fragmente. Marije nema u evanđeljima, malo. Marija je skrivena. I kao što je skrivena u evanđeljima, tako je cijeli život bila skrivena. Marija nema projekt svoga života. Marija nije išla na fakultet. Marija nije pričala pet jezika, aramejski možda, samo stari taj. Marija ima isto jednu majku i jednoga oca. Nema ništa. Cijeli je život lutalica, bježi, Egipat, Nazaret, Betlehem. Imam Isusa. I to je moja svrha života, kaže nama Gospa. Ja imam Isusa.
Ja ne trebam ništa drugo osvjedočiti. Isus je prisutan u mome životu. A mi danas jedni od drugih tražimo moralne vertikale. Mi tražimo neke uzore. Kaže jedan čovjek, razočarao sam se u njega. Pa neka se razočara u njega. Što čovjeka praviš božanstvo? A je se u Boga razočarao? Pa nisi. A jesi ikad pogledao svog Boga? Ne gledaj ljude. Nisu ti ljudi stvoreni da budu tvoji bogovi. Zato ljudi oblijeću od ljudi i kaže, veličasni, nisam našao idealnog čovjeka, razočarao sam se u njega, u njega, u njega. Pa normalno, jer čovjek je samo čovjek. Mi smo ljudi, mi trebamo Boga. Ali u Boga se nikad nećeš razočarati. Nikada, ni u Gospu, nikada. Zato njih trebaš gledati. Zato kad sad Božić dođe, njima dani svoj život. I reci, moj život pripada vama. Ja ništa drugo nemam, Isuse, u ovome životu, osim da me ti ljubiš. I da svoj život dadnem Gospi. I nitko ne može sam biti ovaj Božić. Nitko. Isus dolazi u svaku obitelj. I šta je zanimljivo, Bog dolazi kod dijete. To znači, nema priče. Nema nadmudrivanja. Samo ga uzmi u naručje i njihaj. Šuti. Uspavaj ga da zaspe. Isus je došao kod dijete da mu ne postavljaš pitanje. Uzmi malu bebu od mjesec dana pa je pitaj kako se zvijezde okreću? Briga bebe. Reće beba, pogriješio si, ja sam beba. Ima li jedno drugo pitanje? Evo, to Isus želi kazati. Nemojte biti komplicirani. Treba ljubavi, ne mozga. Treba srca, ne razuma. Pa evo, ovdje u Međugorju. Što je ovdje drugačije? Zato što je Marija u blizini. Kogod izgubi majku, rođenu, ovdje može pronaći. Ovdje ti je zamjena za svaku osobu koju si izgubio. Ne uvijek konkretno mjesto kao Međugorje, nego Marija. Pa mi imamo sve. Mi ništa ne gubimo. Mi samo ne vidimo da imamo. Ništa mi ne gubimo. Kakve mi zamjene imamo? Za prijatelja Isusa. Za majku, biološku ili oca, Mariju. I sve imaš. Sve imaš i sve te razumi. Evo zato, ovaj Božić, budi radostan. Budi radostan. Jer te postide neki ljudi koji nemaju ništa, radosni su. Postide te ljudi koji tuđu iz predavonicu, nemaju možda ni noge, nemaju ni ruke, ali radost na licu. Uđu križ na križu, a on si dalje smije. A ti sve imaš, a nisi sretan. Zato ti treba češće ljudi u život koji će te postidjeti. Koji će ti kazati, vrati se jednostavnosti života. Budi sretan. Napusti grijeh. Živi miru. I to ti je tvoja istinska sreća. Nema mira. Nema mira u tvojoj duši dok griješiš. Nema ga. Nema čovjeka koji će s grijehom biti sretan. Ako ima mir i ko želi Boga za svoga oca, Mariju za majku, taj čovjek uvijek imati radost, sreću. Više se isplati u miru i dobru umrijeti nego u grijehu živjeti 1000 godina. Grijeh te kažnjava. Zato Gospod ovdje cijelo vrijeme kaže obratite se. A što znači obrati se? Pa obrati mi se. Obrati mi se. Nemoj sam ići kroz život. Gospod zna šta je život. Nije ona neka daleka. Fra Ivan Dugadžić je na ovom propovjedi rekao to je žena iz budućnosti. Je ona žena iz budućnosti. Ona dolazi sada nama i govori nam djeco moja, ja vidim gdje vidite. Ali to je žena koja je bila baš u ovom periodu života, u vremenu. Vani je hladno, ja mislim da je -2, jel? Pa Marija je osjetila tu hladnoću. Marija je osjetila bijeg u Egipat. Marija je osjetila povratak.
Otvorite nam vrata da rodim, nema mjesta u Betlehemu za tebe. Ne možemo Mariji prigovoriti da je pošteđena. Ne možemo Mariji prigovoriti da je lita. Ne možemo joj prigovoriti, Marijo, lako je tebi bilo. Ali to je žena Boga, Isusa, Boga čovjeka. Nijedno čudo nije tražila. To je žena koja nijedno čudo nije tražila. Ona je jedina tako bliska Isusu, nikad mu nije rekla, Isuse, učini čudo za mene. Prvo čudo u Kani Galilejskoj je bilo za njih, za mladence, da se ne osramote. Isuse, nemaju vina. Jer šta je za nju čudo bilo? Da voli Isusa. To je jedino čudo njezinog života bilo, što Isus tu. I uvijek mu se divila. Nema druge privilegije, Gospa. Ja ne mogu tražiti veće čudo, Bože moj, nego što si mi dao Isusa u moje krilo, moje naručje. Bilo bi smiješno da Gospa poslije takvog čuda traži druga čuda. Nema drugih čuda. Za nju je to čudo života. Bog je postao moje dijete, a ja sam njegova majka. A svi mi možemo biti ovoga Božića Marija i primiti Boga u svoj naruč. I zato što kaže kardinal Pujić, glavu gore, digni glavu. Ako ti odustaneš od sebe, ko će živjeti u tebi? I ovi večera što su tu došli da se ispovjede, sami su sebe morali dovesti. Nema ranjenika, ko u ratu pa ti neko da je potrebe na ramena te donese, pa te spasi. Kad je u pitanju duša, sam sebe moraš dovesti pred Boga. Sam sebe ranjenog moraš uzeti i tamo odnijeti i kazati, Isuse, evo, predajem ti sebe ranjenog. I ko će te pitati u budućnosti za tvoju dušu? Ja vidim ako po našem narodu, mater te upita, sine, jesi se ispovjedio? Mater ti to upita, jedino pitanje. Čačak da te to upita, 10%. Eventualno još baka. Ali kad nestane majki, kad nestane baka, ko će tebi kad reći, sine, jesi se ispovjedio? Ko će te opomenuti da se vratiš na život? Ko će ikad postaviti pitanje o tvojoj duši? Kako ti je duša? Kako ti duša stoji? U nas uvijek ovdje u Hercegovini, kako si, šta ima? A kako ti je duša? Kako ti duša stoji? E to je glavno pitanje. E to Gospa nama cijelo vrijeme govori ovdje. Anđeli moji, kako vam je duša? Sine, čeri, kako ti je duša? Boli me duša zbog tvoje duše. Ja sam samo došla zbog duše. Jer ništa je ovaj život, ova dolina suza, ništa, svaki križ koji prođeš je ništa za vječnost koja te čeka. I to je ta istina života. Sve mogu pretrpjeti, ali da Mario s tobom i s Isusom budem u vašem nebu. U zajedništvu Svetoga Trojstva, Duha Svetoga. Nema na zemlji ništa teško kad znam šta je vječnost. Vrijeme leti, vječnost čeka, rekao vam Pavao drugi. Vrijeme leti, ne zanima me. Nek bujica križeva dođe, nek dođu svi križevi na mene, nema veze. Vrijeme leti. Nije zauvijek, ali vječnost me čeka. Nema križa kojeg neću uzeti za vječnost. Evo, zato nema prepadanja, nema straha. Glavu gore, dajte nam križeve. Dajte nam koji god dođete križ, progonite nas, zatvorite nam crkve, naćemo načina. Nema toga načina na koje kršćanstvo 2000 godina nije odgovorilo. Od arene, od zvijeri, od komunizma, od nacizma, fašizma, nema toga gdje crkva nije pobjedila. Džaba neće nitko uništiti. 2000 godina vrata je paklena, nikad neće nadvladati. Može se Satana dignuti na zadnje noge, može cijeli svijet okrenuti. I Gospa kaže u jednoj poruci, Satana žanje duše, kosi, žanje, uzima. Ali opet, kaže Gospa, moje će srce pobijediti. Džaba, ja ću triumfirat. Bog će se proslaviti. I zato Bog izabire ženu. Majku. Znate li vi da u Starom Zavjetu je bilo iz poniženja pozdraviti ženu?
U Izraelu to je poniženje bilo ženu pozdraviti. Muški se skupe, žena sa strane. A šta Bog radi? Zdravo, Mario. Ne samo poniženje za muške. Koji je to udar na zlo, na Satonu? Da Bog pozdravlja Mariju. I da Bog želi doći ovaj svijet preko žene. Kaže Papa Franjo, koje je čudo, Bog pozdravlja ženu. I ta žena kaže, daću ti sve, pruži mi ruku. Uzmi sliku svoje majke iz obitelji, sve će ti biti jasno. Kad si izašao u grad, je li mama spavala ili te čekala budna? Budna. Je li prošao jedan dan u tvom životu da te mater nije zovnula? A studirao si u Zagrebu i Splitu? Nije. Je li prošao jedan trenutak da te mater vidi, a da ti nije rekla što si taki, što si zabrinut? Nije. E sve to više je 1000 puta Gospa. Ona te osjeća kao nitko. I zato ovaj Božić ne trebaš ništa. Samo reci, ja sam vaš. Dajem vam se vaše ruke. Bože, ti dolaziš u moje ruke, ali ja se izručujem u tvoje. I ovo će biti najsretniji Božić od kad sam ikada na ovoj zemlji. Jer Bog će doći u moje srce, a ja ću ga dočekati. Amen.